Pa ne znam, ne bih rekao, možda je to bilo prividno da smo dobro krenuli, ovo je bila realna slika cijelog našeg turnira. Ovo što smo odigrali protiv Japana pa spasili stvar na kraju, pa isto i protiv Katara, protiv Argentine što smo izgubili, jednostavno danas je Danska pokazala kako se igra rukomet, zasluženo su pobjedili. Drago mi je što su se borili do kraja i čestitam im na tome, premda su bili prvi u skupini, ali htjeli su dati do znanja da su bolji od nas i želim puno sreće u ovom nastavku turnira. Da, jednostavno. Jednostavno su nas pretrčali. Mi jesmo odigrali dobro, ok, smo odigrali prvo poluvrijeme, bili smo u nekakvom egalu, ali drugo poluvrijeme Danci su nam očitali jednu lekciju kako mi ne smijemo. Znači, to je jednostavno, mislim da smo primili 10-15 golova iz polukontra, iz brzog centra, ali evo, šta je tu, je, ovo je sport. Imali smo jedan predivan niz, ja mislim, od 17 godina, gdje najlošije mjesto je 6. bilo, ako se ne varam. Ispali smo na olimpijskim igrama u Riju, ali dogodilo se to što se dogodilo, ali ja sam uvjeren da ćemo se mi vratiti još jači. Pa naravno, svaki poraz, svaka pobjeda je neka lekcija, a u porazu još veća. Moramo ostati čvrsto na zemlji. Danas moramo čestitati Danskoj, vidi se da cijeli turnir igra odlično i za njih nebitna utakmica u smislu nekakvog plasmana, oni su bili sigurno prvi, mogli su i izgubiti i ne bi se ništa dogodilo, ali vidjelo se da su ipak bili željni igre, željni možda i opušteniji u svemu tome. Nama je falilo u drugom dijelu malo probojnosti više i kompaktnosti, ali žao mi je da nismo ovo što smo napravili u prvom dijelu, da nismo i u drugom dijelu nastavili. Kao što smo svi rekli, od ovoga ne možemo, i iz ove kože ne možemo i moramo prihvatiti ovaj poraz, a najbolje da ga prihvatimo tako da ćemo naučiti u buduće kako treba neke stvari posložiti. Poruka je definitivno zaboraviti ovaj turnir što prije, napraviti jedan dobar reset i krenuti u nove pobjede već od 4. mjeseca. Mi smo ekipa koja se nikad nije predavala, tako da neće biti to ni ovaj slučaj. Neće biti to sada i ja sam uvjeren da ćemo se mi vratiti još jači. Imamo puno mladih, fenomenalnih igrača koji dolaze. Ja sam uvjeren da hrvatski rukomet ima svjetlu budućnost. Ja evo, i ime cijele ekipe, ime sebe želim se ispričati za ovaj i turnir i današnju utakmicu svim hrvatskim navijačima. Mislim da nismo bili pravi. Šteta, pogotovo zbog rezultata koji smo napravili prošle godine, da nismo nastavili u tom smjeru. Sad je teško svima, ali treba ostati pribrani, treba izvući pouke iz ovoga, treba pomoći mlađim igračima da ne vide ovo kao neku katastrofu, da vide ovo kao motivaciju, da ovo više nikad ne dožive. Evo, nisam ni ja ovo nikad doživio, ali ne želim više to njima. Eto, to je to.